Zahvaljujem predsjedavajući, poštovana državna tajnice, kolegice i kolege. Žao mi je što dobar dio kolega se jutros samo pojavio da bi izglasao stavljanje ovog prijedloga zakona o izmjenama Zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira na dnevni red i čovjek bi stvarno pomislio da se ovdje radi o promjenama koje će napokon utvrditi koje točno stavke znače i označavaju remećenje javnog reda i mira, što to sve obuhvaća i naravno o kojim se iznosima radi. Ajmo reći iznosi su koliko toliko definirani, a sve ostalo je i dalje ostalo u magli i niz nepoznanica. Ovaj zakon izaziva niz sumnji jer se danas ovdje raspravlja po hitnoj proceduri. U petak će se već izglasavati ovaj zakon. Je li to bio uvjet koalicijskog partnera ili je to jednostavno odluka vladajuće većine iz samo njima znanih razloga? Ovim zakonom se uvodi verbalni delikt. Ovim zakonom se vraćamo u mračno doba komunističke Jugoslavije. Uistinu i ovaj zakon i je potekao iz te države još '77. godine i od tada su bile samo neke kozmetičke promjene u odnosu na kazne ovisno o valuti koja se koristila na našem području. Međutim, postavlja se pitanje zašto su uvedene ovolike drakonske kazne od čak 4.000 eura za određene prekršaje remećenja javnog reda i mira. Zašto ako ste već odlučili, ako je to već toliko hitno bilo, iako to niste danas nitko dao odgovor zbog čega je toliko hitno, niste donijeli prijedlog zakonskih kazni financijskih ovisno o imovinskom cenzusu prekršitelja? Nije isto osoba koja ima plaću od 600 eura, a takvih je u Hrvatskoj 700 najviše, platiti 4.000 eura zbog određenog prekršaja, a ovdje će biti kadija te tuži, kadija te sudi, ili onome tko ima plaću od 3.000 eura ili 2.500 eura platiti tu kaznu od famoznih 4.000 eura. Ali kako će to izgledati u praksi? A izgledat će kao i do sada. Do sada se što najviše kažnjavalo? Upravo uzvici „Za dom spremni“. Kažnjavali su se oni koji su to govorili u javnom prostoru, sada po novome kaznom financijskom od čak 4.000 eura. Ovaj vojnik je Jean-Michel Nicolier, čuli ste svi za njega, francuski dobrovoljac, pripadnik hrvatskih obrambenih snaga koji je izgubio svoju glavu, mučki ubijen na Ovčari. Imao je amblem HOS-a s pozdravom „Za dom spremni“. Danas uzviknite taj pozdrav i dobit ćete nakon stupanja na snagu ovoga zakona kaznu od 4.000 eura. Pod tim pozdravom se branila i Hrvatska, kolegice. Branio se i Vukovar. Branio se i Dubrovnik i Bogdanovci i niz drugih gradova. I niti jedan pripadnik HOS-a nije osumnjičen, a kamoli optužen za ratni zločin tijekom Domovinskog rata. S druge strane, zvijezdu petokraku koju je ovdje ponosno nosio major Veselin Šljivančanin koji je napadao Vukovar, kolegice, koji je odgovoran za 2.717 ubijenih branitelja i civila, koji je odgovoran za Ovčaru, koji je presuđen na međunarodnom sudu. On i njegovi vojnici su upravo nosili ovu zvijezdu petokraku prilikom ulaska u Vukovar. Danas ovu zvijezdu petokraku ćete moći nositi i sukladno ovom zakonu. S ponosom po Trgu bana Jelačića možete otići i na Bal vampira 25. mislim da je svibnja, takozvani Dan mladosti u Kumrovcu. I nitko vam neće A reći, niti ćete dobiti neku zakonsku financijsku kaznu. Ovo je zakon dvostrukih kriterija. Ovo je zakon koji će dodatno produbiti jaz u hrvatskom društvu. Umjesto da ste stali, pričekali i konkretno riješili svu problematiku, vi srljate očigledno kako bi udovoljili pojedincima iz vladajuće koalicije. Niz drugih nejasnoća ima također u ovom zakonu. Pa tako se postavlja pitanje tko je taj koji će utvrditi da je prekršen članak 5. ovoga zakona, da je netko recitirao, pjevao neprimjerene sadržaje, nosio neprimjerene ambleme i znakove. Tko je ta osoba? Je li to policijski službenik na terenu? Je li to
načelnik policijske uprave, hoće li to biti neko posebno vojno redarstvo ili slično. Članak 16. ovog zakona također govori da će se širenje lažnih vijesti kažnjavati isto tako sa kaznom do 4.000 eura. Koji institut će utvrditi i na temelju čega je li neka vijest lažna ili istinita? Neka vijest može izgledati da je danas lažna, ali će se sutra pokazati kao istinita. Hoćete li nakon donošenja ovog zakona odmah kazniti premijera Plenkovića, ministra Beroša i sve članove Stožera civilne zaštite jer su u doba pandemije širili laži i remetili mir i spokoj hrvatskih građana? Zašto? Zato što su govorili cijepi se, štiti druge. Oni koji se cijepe gotovo da ne mogu oboljeti, a kamoli prenositi virus. Na kraju je sve to palo u vodu. Zadnji izvještaj u Hrvatskom saboru koje smo mi dobili na saborske klupe je rekao što? Da smo imali više oboljelih koji su se cijepili sa 2 ili više doze u hrvatskim bolnicama od onih koji se nisu cijepili. Da smo imali više mrtvih u ta zadnja 3 mjeseca od tog izvještaja nego oni koji se nisu cijepili. Hoće li na temelju svega toga premijer Plenković uplatiti 4.000 eura u državni proračun jer je širio lažne vijesti? Ili će ovo biti zakon kojim će vladajući određivati tko je prekršio zakon i na temelju čega? Po prijekom sudu. Ovo je zakon autokratskih režima. Ovim zakonom ne rješavate apsolutno, ama baš apsolutno ništa. Još jedan primjer ovog zakona. Jednom mjesečno imate molitelje na trgu Bana Jelačića. Ova lijeva strana Sabora smatra da oni remete javni red i mir. Dobar dio te strane smatra da ih treba kazniti. Ja smatram da upravo oni prosvjednici koji su tamo uzvikivali i derali se dok su ljudi molili remete javni red i mir i da njih treba kazniti. Koga ćemo kazniti sukladno ovom zakonu? Je li to definirano u ovom zakonu, državna tajnice? Nije. Znači ovo je jedan kozmetički zakon gdje apsolutno ništa niste riješili nego ste samo produbili jaz i svađu među ovako podijeljenom hrvatskom društvu.